Umro je general Miljavac, sjećate li ga se, kako ga se sjećate, koji je pa, za sve nas hrvatske branitelje to je jedna tužna i neočekivana vijest. Nismo očekivali da se svoj 69 godina tako brzo od nas ode. On je od prvih dana samostalnosti u borbi i političkoj i ratno-vojnoj za samostalnu, slobodnu, neovisnu državu Hrvatsku. I dao je izniman doprinos u svim našim borbenim akcijama. Jasno, povijest će svakog od nas procjenjivati po svojim kriterijima, ali smatram da je u posljednje vrijeme bio jako potresen ovim optužnicama koje su unatoč svega, unatoč haškim oslobađajućim presudama dolazile od strane Srbije i prema našim hrabrim i nevinim pilotima, gdje se i njega u tom kontekstu spominjalo. Tako da, u svakom slučaju, svaki hrvatski domoljub može i svaki građan Republike Hrvatske može zahvaliti za njegov doprinos slobodi domovine, kao što to zahvaljujemo svim hrvatskim braniteljima i poginulim i umrlim do sad. A ne smijemo se nijednog odreći, niti oni koji su kasnije bili proganjani, jer svi koji su u jednom trenutku davali svoj život i zdravlje za slobodu domovinu zaslužuju našu trajnu zahvalnost.